I evo, došao sam do dna. Stvari nije još dno, još malo Drave, evo vidite, je ostalo. Došlo je do najnižeg vodostaja od kad se mjeri vodostaj rijeke Drave, 188 mislim da je danas, ali približava se brojci od -200. Di nam je nestala Drava? Pa evo u ovoj priči ćemo možda saznati i to. Evo sjedim ovdje na Garniki, bivšem garnizonskom kupalištu, ovdje odmah pored tvrđe. Sve je izašlo na vidjelo, čak se vide detalji samo kupališta, neke pločice, naravno tu su neki nosači koji su nosili one stupove na kojima je bila daska, s koje su se ljudi sunčali i skakali u Dravu. Gdje nam je nestala Drava? Pa Drava je nestala iz prostorog razloga što ova zima nije bila jaka. Ni u Dravskom slivnom toku, ni u Dunavskom slivnom toku. Ledenjaci nisu postojali, nisu se topili. I eto, to je jedan dio. Drugi dio su brane, znači na rijeci Dravi tamo uzvodno ima par brana hidroelektrana, to se tako zove, koje također malo štopaju Dravu. A i sama kiša, ko se sjeća prave kiše, slabo da je bilo kiše i kiše nema još uvijek na vidiku. Ovih par dana se očekivao neki prolom oblaka, a naravno dobili smo par kapi, što nije dovoljno za jednu rijeku poput Drave. Evo, gledam baš onako u daljini, kopika, ljudi se kupaju, ali vidi se i da je hrpa pijeska u zraku, što znači da je samo kupalište postalo prilično veliko. I evo, neki dan sam i ja prošetao od onih oznaka dokle se smije plivat, tu se sad fino može slobodno prehodat. Sama rijeka Drava se još uvijek ne može prehodat jer ima plovni put koji je relativno davno iskopan, a on je još uvijek dubok i čamci i manje brodice mogu prolaziti tim dijelom. Eto, toliko o Dravi. Sjećam se 2024. šta je bio kolovoz kad je posljednji puta rijeka narasla i izlila se na ovu obalu na Kopiki. Danas je to sasvim naopačke. Inače, već sam i napravio jedan video o niskoj Dravi, ali kako stvari stoje i neke naznake u budućnosti će se češće događati da Drava bude niska nego da se izlije. Kažu neki šta ćemo mi piti, baš sam u jednom kafiću bio i a šta ćemo mi piti? Pa piti ćemo i dalje ćemo piti vodu. Koliko god mi misli da je to nešto drastično, još uvijek nije drastično. Da se ovako nastavi 5 ili 10 godina, onda bi to bilo upitno. Za sada mislim da, i kako stručnjaci kažu, da vode za grad Osijek, za građanke i građane grada Osijeka još uvijek ima. Neki dan sam ja bio ovdje i snimao ptice baš ovdje na ovom jednom otoku koji je nastao na Dravi. Tu je bila jedna roda, nažalost taj video sam snimao u 720p, promašio sam rezoluciju, tako da je snimka vrlo loša. A zašto baš roda? Pa evo, rode se onako u zadnjih 10-15 godina su se udomaćile u gradu Osijeku, možemo ih vidjeti svugdje, pa čak ovdje i uz Dravu. A roda je bitna, osobito bijela roda, jer uskoro, ne znam, 28.
2028. godine mijenjat će se izgled novčanica eura. Kažu da će opcija biti neke poznate javne osobe, a druga opcija su životinje. Pa eto, Roda možda se pojavi na novčanici od, mislim da je to 20 eura. Vidjet ćemo gdje će se pojaviti Roda. A kakvih još vijesti ima u Osijeku? U Osijeku ima vijesti da se u Donjem gradu Kožara ruši. I šta još? Pa evo, uglavnom kažem, ja sam sebi zadao zadatak da snimam i samo snimam, da dogovaram neke nove projekte, nešto sam dogovorio za jesen, osobito sa jednim glazbenikom. Evo, danas sam upecao jednog glazbenika sasvim drugog žanra, isto Osječana, pa ćemo vidjeti kada će taj intervju zaživiti. Vjerujem da će na jesen biti više i češće ovih videa, kažem, ljeto kao ljeto. Bila je Osječka ljetna noć, druga po redu, malo sam bio, prekratko, snimio 1,5 kadar i otišao na večeru. Tako to ja radim. I bilo je još tak par događanja, ali uglavnom meni relativno nezanimljivih, jer su se, da bio sam i na prikazivanju drugog dijela DGO-a Hrvoja Petrovića, taj film skoro sam doktorirao na njemu. Nažalost i taj dio sam snimio u 720p-a, ali je bitno da sam pozdravio Hrvoja Petrovića i da smo onako malo popričali, čak smo se, mislim, i juče vidjeli ponovo. I eto, jako je bitno održavati poznanstva i prijateljstva, to vam je bitnije čak možda i od same Drave. Evo, neki čamčić prolazi, pa ako čujete, to je čamčić. I što reći još u ovom videu? Osim, to je to u ovom videu i vidimo se uskoro.